i kada je to bilo? Dakle, ono što danas možete pročitati na portalima i u nekim dnevnim listovima je notorna laž. Ja jesam primio prijetnju smrću, ali prije mjesec dana, i tad sam napravio prijavu policijsku i policija provodi istragu i o tome ne mogu govoriti. A ono zbog čega jučer nisam išao u Dnevnik Nove TV je bilo to što je moja majka hospitalizirana na Rebru. A jeste li vi, jel se bojite za svoj život, jel se osjećate ugroženo? Ne, nimalo. I još jedno pitanje, evo, njemački znanstvenici su otkrili, šokirali svijet time da slatki pelin liječi koronavirus. Imate li kakvih saznanja o tome? Pa gledajte, takvih će vjerojatno napisa biti. Vi znate da je neki ozbiljni lijekovi su bili proglašeni kao da su dobri za koronavirus, kao na primjer klorokin i neki antivirusni lijekovi, što se kasnije u znanstvenim istraživanjima i praćenjem, kliničkim praćenjem ishoda takvih liječenja pokazalo da nema nikakve veze, a u jednom momentu je klorokin potpuno nestao iz svih apoteka u Europi. Dakle, a i ovakvih napisa da neki dodaci prehrane ili neki biljni ekstrakti mogu pomoći kod koronavirusa će sigurno biti česti, ali mi u medicinskoj struci se rukovodimo prije svega znanstvenim istraživanjima, kliničkim ispitivanjima lijekova i medicinskih postupaka i tek kad je nešto dokazano korisno, onda govorimo o tome. Gledajte ovako, dakle, situacija epidemiološka se mijenja. Ja sam prije nego što sam spomenuo Slovačku rekao da smatram to pitanje izazovom na šalu, ako ste pratili tu moju izjavu, pa sam se našalio, dakle, da ne bi išao u Austriju nego u Slovačku u tom momentu, zato što je, znate da je bilo na portalima i putem SMS-ova i WhatsAppa su bile karikature vezane uz moju izjavu za Austriju, pa zbog toga sam se našalio. Dakle, situacija u Slovačkoj se sada drastično pogoršala, ali i u Austriji. Dakle, što se tiče skijanja, sam čin spusta i skijanja nije rizičan za zdravlje, međutim sve ono što je vezano uz to, a to je putovanje, boravak u hotelu, boravak u restoranima ili u kafićima, u noćnim klubovima ili vožnja gondolama koje primaju po 50 ili 100 ljudi je sasvim sigurno rizičan događaj i mi epidemiolozi, ne bih rekao da smo mi epidemiolozi za karantenu i da bi zabranili sve, ali neke stvari koje su rizične ne preporučamo. O tome se razgovara u sklopu priprema za ovaj hladni dio godine koje nam dolazi i za dolazak i u vezi dolaska drugih respiratornih infekcija i gripe. Kontinuirano provodimo razgovore. Kao što znate, objavljeno je to u medijima da smo prošli tjedan imali sastanak sa Hrvatskom biskupskom konferencijom. Kontakt s njima se nastavlja i u partnerskom odnosu nastojimo pripremiti mjere i za hladni dio godine i za velike crkvene blagdane koje nam predstoje. Isto tako imali smo sastanak sa ugostiteljima, prvo sa svima njima, a jučer smo imali sastanak sa predstavnicima sektora za kafiće i noćne klubove. Danas nastavljamo sa tim sastancima. Nastojimo s njima iskomunicirati moguće mjere, obavijestiti ih o tome što predviđamo za ovaj sljedeći period i dogovoriti se sa njima koje bi to mjere bile.